Zapovjedniku voda, Mirku Vukošiću, Padobrancima, Radetu Grivi, Ante Plazebatu, te svim pripadnicima preminulih voda. SZV kao mala, ali učinkovita postrojba sa privrednim i drugim svjetskim zrakoplovima obavljala iznimno zahtjevne borbene humanitarne zadaće i to doću sa isključivim ciljem pomoći okoljenom Vukovaru i ratnoj bolnici. Vas povodom obilježavanja 30. godišnjice osnutka Samostalnog zrakoplovnog voda Osijek, gdje smo se okupili u spomen na slavonske pilote i padobrance poginule u Domovinskom ratu. 8.10.1991. godine, to je inače i dan osnivanja Samostalnog voda. Već sljedećeg dana, 9. to se moglo zvati Hrvatska vojska. Do tad se nije moglo zvati Hrvatska vojska, jer Hrvatska nije funkcionirala kao samostalna država. Nakon toga Hrvatska je međunarodno priznata, međutim, to je već u odnosu na ono što je prethodilo tehničko pitanje. Ovo je okrugla posebna godišnjica, 30. nije kao svaka druga i zato još jednom slava im, veliko im hvala, kao i svima onima koji su Hrvatsku tada branili. Polaganje vijenca, svečanim korakom, stup, bojte!